Lijepi pozdrav svima. Ja bih htjela s vama podijeliti moje iskustvo, jer naime proteklih 6 mjeseci sam radila na sebi pod strogim vodstvom Barbare. I u tom periodu sam uspjela, sad mogu reći iz sitnih komadića izgraditi ponovo onaj dio mene koji se raspao i koji nisam vjerovala da je uopće moguće ponovo izgraditi. To jest osjetiti se sretnom, voljenom, ispunjenom, vrijednom. Jer pred 6 mjeseci se moj brak činio gotovim. Suprug i ja smo već duže živjeli u jednoj nama oboma nezadovoljavajućoj vezi. Mojom krivicom, jer ni sama nisam znala što zapravo želim. Stalno sam bila loše volje, prigovarala, kritizirala, potkopavala ga, pa zatim povlačila se u sebe i time stvarala lošu atmosferu za sve moje bližnje i voljene koji nisu znali kako mi pomoći. A na Barbaru smo naletjeli pukim slučajem i na prvu odmah sam znala da moram otići na tu prezentaciju o komunikaciji. I na moje iznenađenje pridružio mi se i suprug, koji zapravo cijelo to vrijeme nije odustajao od nas, od naše obitelji, od naše veze, jer više od godinu dana smo mi zapravo bili u zahlađenim odnosima skroz. Odlučili smo se dati još jednu šansu, posljednju. Odlučili smo vjerovati u ono što nam je Barbara ukazivala da je moguće ostvariti, to jest osjećati se zadovoljno u svojoj koži, osjećati se sretno, ispunjeno. I ja pogotovo iskreno nisam vjerovala da je to moguće i sigurno nisam htjela spasiti brak pod svaku cijenu. Ali mi je bilo neophodno pronaći mir u meni. I do tada sam se osjećala nekako bolesno i morala sam naći načina za pomoći prvo sebi, a zatim i drugima. I iskreno u tih 6 mjeseci nije bilo lako ostati uporan i fokusiran, jer jednom kad krenemo otkrivati što se sve grozno nalazi zakopano u nama, a sve fino upaketirano, nije jednostavno nositi se s time. I da ne duljim, moje iskustvo je apsolutno pozitivno. Suprug i ja smo i dalje zajedno, pronašli smo i ljubav i nježnost jedno za drugo. I tako da danas imam divnog supruga, upornog, snažnog, dosljednog, nježnog, snalažljivog, sposobnog. A vjerujte mi da sve ove vrline bi mi bilo teško pronaći u njemu unatrag 6 mjeseci, mada je to isti taj čovjek. I nama se definitivno isplatio trud, očuvali smo našu obitelj, naše 2 cure su naše neprocjenjivo blago i sada pronalazim odraz moje sreće u očima ljudi oko mene. Tako da budite mi pozdravljeni, poradite na sebi i dajte si priliku da ponovo pronađete svoju sreću.